ovdje rekli da su kod nas dobrodošli u koaliciju svi oni koji dijele s nama zajedničke vrijednosti i oni koji su spremni raditi na tome da Hrvatska postane bolja Hrvatska i oni koji su spremni raditi s nama na tome da se smijeni ovu vlast. Dakle, gospodin Hrebak sam za sebe odlučuje u kojem smjeru on ide, meni se čini da trenutno on nije u tom smjeru. Mi očekujemo mandate negdje između 6 i 8 mandata, dakle 8, 3, koje smo sve? Prva, druga, šesta. Dakle, svakdje tamo gdje smo zaista, zaista jaki, ali očekujemo da nam se pridruže i druge stranke, dakle ove naše koalicije, pa vjerujem da će, biti još pokoje. Je li bilo uvjetovanja gospodinu Hrebaku da može doći u koaliciju ako napusti vladu, odnosno ako uzme svoju podršku? Pa ne, nije bilo nikakvog uvjetovanja, dakle uvijek razgovarate i postavljate situaciju onako kako realno stoji. Mislim da zaista ukoliko se ide u jednu novu priču se mora završiti sa starom pričom. Dakle, to je jednako kao ulazite u novu vezu, staru bi bilo dobro zaključiti. Davor je bio vrlo jasan, Dalibor je potvrdio. Ovaj blok koji okuplja 2/3 od svih stranaka centra ovog trenutka, koji imaju nešto za reći, jednostavno po prirodi stvari neizbježno je točka okupljanja svih onih koji pojedinačno, kad govorimo o europskim izborima, uopće ne mogu na izbore izaći sa bilo kakvom šansom. Mogu izaći da provjere snagu, ne? Ali niti je to centar, niti je to republika, niti je to posavez, niti je to AP, Jelić, ne? Bilo tko, Lacković, kao mala jedna, i oni su stranka nezavisni, jel? Dakle, možemo to gledati kako god hoće, ali matematika je matematika. Stvar za mene se nikad nije mogla reći, niti će se moći. Da kad ja nešto velim, da se svoje riječi ne držim. To nije običaj u politici, ali je moj običaj. Dakle, na izborima kad smo izašli sami, rekli smo, Lijevi centar ćemo podržati jer je to naša politička pozicija. Ako ne bude mogao formirati vladu, spremni smo razgovarati sa desnim. To smo jasno rekli. Sad jasno velimo, a sami smo dobili mandat, mogli smo što smo god htjeli, ne? Sad jasno velimo, podržat ćemo Lijevi centar, desni, ne. Točka.